predragi u Kristu, hvala vam što ste tu i što osluškujete riječi nadahnuća, kao i same iskrenosti koja izlazi iz srca. Pred svim izazovima ovog vremena volio bih da se rasprše sve sile negativnosti, kao i one koje nas ometaju u ovim promišljanjima, te na jedan poseban način damo hvalu presvetom trojstvu, trojstvu u svetom jedinstvu, ištući ono najpotrebnije za sadašnjost življenja, kao i za budućnost nadolazećih naraštaja. Uzeti Mariju k sebi. Svjedoči Viktor Sion, otac karmeličanin, znači prihvatiti trojstveni život koji otkriva univerzalni dar koji od svih nas čini jednu jedinstvenu Božju obitelj. Evo istine o zaručnici koja pohodi ovu zemlju, kao i istine o čovječanstvu koje treba prihvatiti miraz Božje izabranice. Kovčeg mudrosti krije se u srcu koje nosi dijete ljubavi. Izrecimo veličanstvenu molitvu, molitvu koja odaje poklon Stvoritelju svega prisutnog. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Na današnji dan, prije par godina, osvanula je osobna misao srca mog koja veli: koliko god čovjek htio biti svoj, vjerujte mi, nikad toliko do kraja neće moći biti poradi grijeha i blokade zla. To je ta istina koju svatko od nas nosi još od tog istočnog grijeha i prisutnosti zbilje Adama i Eve. Gdje li se krije taj problem koji čovječanstvu ni danas ne da mira, već ga obeshrabruje, ruši u njemu sve ono dobro što nosi sa sobom i od njega čini gotovo divlju životinju koja će kad tad dobiti obličje zvijeri? Gdje je problem? Vjerujte mi da odgovor kad tad primimo, ali trebamo biti dosljedni svetosti evanđelja, odani istini molitve i ustrajnosti u svemu onom što nam dolazi od vječnog dobra. Zar da nas išta rastavi od ljubavi Kristove? Sjetite se samo Pavlovih riječi. Tko? Nevolja, progonstvo, tjeskoba, glad, golotinja, pogibao, mač, i daje se zaključak: u svemu tome nadmoćno pobjeđujemo po onome koji nas uzljubi. Evo sveta zaključka i pomoći u ovozemnom boju k svetoj vječnosti.